Znaš da me ja... Ajmo, Oreški, idemo. Nećeš dođi k nama. Ajmo, na dolu. Oni gotovi da nas ne slika. Može da graničke i brodi. Ajmo, djeca, dođi. A ja i ti jednu. Kratko, Joj, neki tajni. Šta očekujete, koliko ljudi otprilike? Za sad se skupio, doista moram priznati, za mene iznenađujući velik broj ljudi, dosta je toplo. Srpanje već je počelo ljeto, ali mislim da su ljudi dobro odlučili ovaj dan iskoristiti umjesto razgovora o politici, malo o tome, o svom zdravlju, ali naravno vidjeti svoje drage prijatelje, tako da ne sumnjam obzirom na to da smo dosta organizirali tih akcija, da sam sudjelovao na dosta tih akcija koji su organizirala upravo ova udruga, da će ova akcija biti jako dobra, uspješna, ljudi će se družiti, ljudi će poslati jasnu poruku, da vodimo računa o svom zdravlju, da preveniramo naše zdravlje, preveniramo bolesti, čuvamo naše zdravlje, a i trčanje je jedno od dobrih načina prevencije bolesti. Evo, za kraj, da li vi znate možda za nekakve buduće ovakve projekte slične, ako znate čisto? Ovo možemo organizirati skoro svaka dana 3 mjeseca neku manifestaciju, bilo organiziranje koncerata, bilo druženje na fontanama, bilo ovdje, kao što je ovo druženje danas na Maksimiru, različite oblike predavanja, druženje s bolesnicima koji su operirani, tako da govorim o ovoj udruzi, onda kapa dolje, palac gore, zaista ste sjajni. Odlično, hvala. Iza nas gdje sam snimao najljepši san. Još me sjećaju sve, to sam postal i ostal trnjan. Svoju mladost smo sretno proveli tu, danju lutali kroz donji grad, da bi čim padne mraz pošli na gornji grad, svoje tajne mu otkrili tad. Zagreb je najljepši grad, prva ljubav je u srcu mom, baš kao prijatelj drag, vjerno prati me na putu tom. Zagreb je najljepši grad, s njim u srcu se ostaje mlad, i kroz noć i kroz dan pjevam sretan jer znam da moj
naša nas u kućnju, gdje sam svirao najljepši san. Male kućice te, uske ulice sve, tu sam ostal i ostal trnjan. Svoju mladost smo svu sretno probili, da ljuljali kroz donji grad. Da bi činale mrak, pošli na gornji grad, sve mu tajne otkrivali tamo. Zagreb je najljepši grad, prva ljubav je u srcu mom. Drage trkačice i trkači, pozivam vas da idete prema startnoj ciljnoj liniji, da polako krenemo sa startom utrke. Prije toga će biti nekoliko prigodnih riječi od gospodina doktora Drage Prgometa i ja ću reći par riječi ispred organizatora, to je suorganizator atletskog kluba Maksimir. Pa evo, molim, svi koji trče kroz ligu znaju, tu je crta, ova linija povučena. Evo, Neven u crvenoj majici digao ruku, krenite tamo prema liniji, da se još jednom na startu poslikamo svi zajedno i da čujemo par riječi od doktora Prgometa i onda će krenuti start same utrke za minutu, dvije. Suhoga voća na polju svijeta umornog sjaja u sobi noći kad progađaja na potpuno na strahu svi u sobi vaza. Jeste li ikada izbrojali koliko puta dnevno kažemo u zdravom tijelu zdravi duh? Ali znate, istina je drukčija. Prvo zdravi duh, a onda je sve utemeljeno za dobro. Evo, baš za taj zdravi duh danas se brinu oni koji su posve sigurni što u današnjem vremenu, osobito u današnjem vremenu, toliko muči čovjeka. A ponajprije moraju se brinuti za jedan mali organ koji, gle čuda, izgleda kao leptir i štiti naš organizam. Dakle, za štitnjaču. Upravo takva udruga danas je pokretač ovoga događanja. Mi smo, dragi svi, na početku humanitarne utrke. Imamo dva cilja. Jedan je ne zaboraviti koliko je važno znati što je štitnjača i pojačati, još više podignuti ljestvicu znanja i poznanja o štitnjači. A drugo je naravno, kao i uvijek, potaknuti ovu udrugu i pridonijeti svojim načinom, dobrim načinom rastu ove udruge. Suorganizator će uskoro proslaviti pola stoljeća, to je atletski klub Maksimir. Dakle, svi vam želimo reći iz organizacije dobrodošli. Dobrodošli u jedan od najpoznatijih simbola grada Zagreba, nemojmo zaboraviti, ima 226 godina ovaj park kojeg svi znamo kao Maksimir, znamo zašto se tako zove i već znamo da je jedan od najstarijih, kažu i u svijetu, parkova u Europi, dakle i u svijetu. Nemojmo zaboraviti da se vrlo često spomenjemo onog divnog dedeka, to je najstariji hrast, na ovom području kažu više od 600 godina. E baš po tom hrastu danas leti ovaj naš plavi leptir. U ime svih iz organizacije zahvaljujemo dragim sponzorima, medicinskom osoblju, članovima udruge, svim prijateljima i vama, dragi trkači. Pokrovitelj ove humanitarne akcije su Ministarstvo zdravstva i grad Zagreb. Zato nam je uvijek drago da izaslanik ili izaslanica jest onoga koji se brine za zdravlje ovoga grada i on je u to siguran, našeg gradonačelnika. S nama je voditeljica odsjeka za promicanje zdravlja, gospođa Jasna Tucak. Pozdravite je. Budite sigurni da je uvijek spremna za utrku zamjenica pročelnika Gradskog ureda za obrazovanje, Katarina Milković. S nama je poštovani voditelj gradskih groblja, gospodin Patrik Šegota.
Dobro ga je znati. Pozdravljamo profesoricu Ivanu Šimić. S nama je primarius Sunčica Andreja Rogan, doktor znanosti Krešimir Gršić, doktor Ivan Oreški. Sve vas na stalnu budnost potiču potpredsjednica udruge svjetskog glasa, športašica Ivana Habazin. I naravno ona koja nas tjera na trku i uvijek je spremna na trku, predsjednica Verica Mešić. Dakle, nemojmo zaboraviti, od 2007. godine djeluje prva udruga bolesnika s bolestima štitnjače u Hrvatskoj. Ova utrka je u čast prvom predsjedniku ove udruge, doktoru Tomislavu Budimiru. Sve nas je obvezao, sve nas je potaknuo da budemo složni u zajedništvu i odgovorni kakav je organ štitnjača i koliko možemo, odnosno ne možemo bez nje. S nama je njegova supruga, gospođa Boženka, pa i nju pozdravljamo. Drage trkačice i trkači, pravo sudjelovanja u utrci pisano je, imaju zdrave osobe i sve one koji su danas navršile 15 godina. Ima li neko mlađi? Trčite na vlastitu odgovornost. Start je ovdje, na glavnom ulazu, a onda prvo što ćete ugledati jest kapelica Svetoga Jurija. Nemojmo zaboraviti, uvijek je dobro znati, ona je izgrađena u 19. stoljeću. Nemojte tu stati, možete se kratko pomoliti da pobijedite ili ne, dobro je i važno sudjelovati, a onda trk prema Vidikovcu, a to znamo da je najistaknutiji dio našeg perivoja i da je izgrađen negdje sredinom 19. stoljeća. No, tamo sigurno nećete ništa razgledati jer morate trčati dalje. To je Sokolska mogila i uvijek je dobro podsjetiti da je izgrađena od različitog materijala sa svih naselja gdje žive Hrvati u domovini izvan granica. Kod mogile skrenite prema ovom restoranu. No znate, više o ovim tehničkim pojedinostima utrke reći će gospodin Andrija Damjanović, predstavnik našeg atletskog kluba Maksimir. Hvala, Ledi. Pa evo, kratko. Znači, trči se, ovi koji trče cross ligu, znači 2 kruga, znači kreće se start, ali ono što je važno naglasiti da ćemo imati biciklistu za ove najbrže, znači biciklista će ići ispred. Veneta, mahni rukom, eno, maše, dobro, znači njega, ovi najbrži njega prate, ko što je rečeno ide se prema crkvici Svetog Jurija, to je kapelici Svetog Jurija, dalje prema Vidikovcu, spušta se prema mogili i tu se prolazi prvi krug i tako još jedan. Znači 2 kruga, reci. A cilj je tu desno, vidjet ćete, znači Neven u crvenoj majici i Mihel su naši glavni suci koji će stajati, znači, u ulazu u ciljnu ravninu, znači tu desno je cilj, tu je start. Tako da evo, to je kratko, ja ne bi duljio i dalje evo prepuštam riječ. Lady od Maksimira. Počasni pokrovitelj utrke je Gradska skupština Grada Zagreba. Utrku će otvoriti predsjednik Gradske skupštine Grada Zagreba, predsjednik znanstvenog odbora Hrvatske udruge za bolesti štitnjače, profesor dr. znanosti Drago Prgomet. Ne još. Da. Srdačno vas sve pozdravljam i zadovoljstvo ponovo biti u ime Skupštine ovdje, ali u ime naše udruge. Čestitam Verici, ja ne znam koja je ova manifestacija po redu koju ona organizira zadnjih nekoliko godina. Hvala svima vama, hvala atletskom klubu Maksimir na ovoj sjajnoj ideji i na potpori. Ja samo lijepo molim, nemojte se kolektivići razbježati po Maksimiru, ko će vas pohvatati. A onaj ko uhvati biciklistu ima gajbu piva, tako su mi rekli organizatori. Evo, ovaj mjesec je bio mjesec velikih govora, pa da stvarno više ne govorimo, bilo je dovoljno. Vrijeme za trku, ja bih morao označiti početak trke. Dakle, ja ne znam da li znate koji instrument je u ljudskoj povijesti najviše učinio za ponašanje ljudi. Policijska zviždaljka.
Elementi su dali ovo zviždje, tako da obilježim početak trke. Pa vas lijepo molim da zauzmete liniju, nanišanite biciklistu. Ovi koji glume nek malo tapkaju u mjestu. Ne? Molim vas samo trkače da se požurite, jer ovi što ne trče će bojim se pokupiti ovo voće i piće, zato imajte dobar ritam. Možemo krenuti. 3, 2, dobro da trčite. Vidimo se 5 minuta.